noćne slike, strepnja i teret u prsima za najrođenije i najmilije. Ali u istome mahu, golemi i nezaustavljivi val vjere u povratak i radost prvog susreta. Nevere, neprospavane noći. I tišina od koje se bez daha bježi, gluvilo što prijeti i upozorava. Surovošću kojoj nema premca, poput olova teške brojke kazuju. U posljednjem desetljeću godišnje se gubi više od 200 brodova. Crni je to danak za neuzvraćenu ljubav. Ima jedno more, ima jedna obala na kojima se, usudu usprkos i bez uzmaka gledajući mu u oči, ne priznaju i potiru sve zlokobne brojke. Podneblje je to u kojem od iskona s radošću odzvanja jeka. Jednom na moru, uvijek na moru. Kada je godine 1994. u okrilju matičnog Jadroplova prvom brazdom najavio svoje rađanje brodar bez broda, Split Ship Management, na obalama Jadrana, gdje se tradicija uvažava kao prva, ponekad i kao jedina vrijednost pomoračkog okružja, s nevjericom je primljen takav neslućen iskorak u poslovanju na moru. Što više, okamenjene forme, jedan vlasnik, jedan brod, ista posada, u svojoj su ljušturi postale čvršće, ni u jednom trenutku spremne na uzmak. Nedoumice nisu kopnile ni u doba brzog uzrastanja i čvrstog mladenačkog dozrijevanja, ni u trenucima kada je Split Ship Management, osim usluga domicilnome brodaru, s jednakim uspjehom preuzeo brigu nad flotom ponajprije širom svijeta poznatog i priznatog Canada Maritime-a, koji će se poslije pokazati najpouzdanijim partnerom. Val novih poslovnih partnera time nije zaustavljen. Splitskom su cimom privezani brodovi Wagena i Zoltena iz Njemačke, američkog Great White Fleeta. Usluge traže domaći i strani brodari. Magla se pred očima tradicionalista dobrim dijelom razišla kada je samo nekoliko godina nakon utemeljenja Split Ship Management kao prva tvrtka u Hrvatskoj, a perjanica među brodarima mediteranskog ozračja, dobio ISM kod. Bilo je to priznanje, još više potvrda, od goleme važnosti u Hrvatskoj. Zemlji koja prihvaća međunarodno priznate standarde za sigurnost upravljanja brodovima, kao i radnje u očuvanju ljudskog okoliša.
prostoru koji poštiva i uvažava život po ljudskoj mjeri, povijest se odvijek pisala i potpisivala na moru. Tradiciju pomorstva kao i života uz more i na moru Hrvati preuzimaju od Liburna, Delmata i Grka. Preci nam iz 9. stoljeća imaju pravu flotu, dijelom i gusarsku, koja zadaje jade trgovačkom brodovlju. Stoljeće kasnije, Konstantin Porfirogenet potvrđuje istinu od 100 kondura u krštenoj Hrvatskoj. U ispravi iz godine 1069. Krešimir IV. Naziva Jadran našim morem. Hrvatski ga kralj brani ne samo flotom moćnoga brodovlja, nego pravom mornaricom. Značajne hrvatske pomorske snage plove i pod Zvonimirovim vrhovnim vodstvom. Pri tome bilježe pobjede, a izgon Mlečana iz dalmatinskih gradova s pravom se cijeni najvrednijom. U čudesnom kraku reliktnoga Sredozemlja, u prostoru sa 6000 km obale i valom što ju oplakuje, stare se zasade učvrstiše poput korijenja. Odanost moru, način je života i danas, kada dođoše novi ljudi i novi brodovi. Snovi su čovjekova mjera. Snivaš li kako rukom hvataš mjesec, uporno poseži i imat ćeš ga na dlanu. Stvari stoje baš tako, tvrde u Split Ship Managementu. Kako bi se inače moglo dogoditi da u mjestu izvan važnijih plovnih pomorskih ruta nikne tvrtka i u kratkih se nekoliko godina vine u sam vrh svjetskog brodskog poslovanja? Pedesetak brodova, ponajviše onih za prijevoz spremnika, pod skrbi je i brižnom paskom splitskog brodara, za sad jedinog takve vrste u Hrvatskoj. Na palubama i strojarnicama te moćne flote, vrijedne više od pola milijarde dolara, 1300 od ukupno 2000 zapovjednika, časnika, mornara i drugog brodskog kadra pomoračke baze Split Ship Managementa. Mahom su to Hrvati koji su, zahvaljujući maru, naobrazbi, tradiciji i urođenom osjećaju za more i brod, odavna, bez udaranja u velika zvona, stekli naviku sjediti u počasnoj loži svjetskog brodarstva. Plovi se iz ljeta u zimu, iz bonace u nevjeru. Čini se kao da je brodu sudbina vrtjeti se u nikada završenom krugu. A slika, koliko je god promjena dobro došla, ostaje ista. More i horizont. I brod kao jedini pobjednik. Sjedište u Splitu, 4 hrvatske podružnice, predstavništva u Južnoj Koreji, Singapuru, Argentini, Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadi, Novom Zelandu i Nizozemskoj, govore o snažnoj logistici splitskog brodskog menadžmenta. Ali poslovna filozofija, učiniti sve radnje na dobrobit partnera, osjeća se i na brodu. Sredom plovidbe nitko se ne poigrava. Teret i satnica slažu se kao dječje kockice u koje ne trebaš biti zaljubljen, ali s kojima ćeš graditi upravo onako kako pravila nalažu. Sve bi drugo bilo kaos, čiju cijenu u Split Ship Managementu nitko ne kani plaćati. Split, grad na istočnoj obali Jadranskog mora, sjedište je Split Ship Managementa. Najveće je to hrvatsko središte pomorskog prometa, brodogradnje, znanstveno i sveučilišno središte, u kojemu visoka zvanja u pomorstvu i strukama bliskima moru stječu tisuće mladih ljudi.
Tradicija življenja uz more i za more satkana je i od djedove priče, tajni dostupnih uhu i oku odabranih, legendi što ih protok vremena čini maštovitijim i dramatičnijim. Split je grad rođen prije 1700 godina. Stariji dio, s palačom posljednjega rimskog imperatora Dioklecijana, na popisu je zaštićenih spomenika UNESCO-ve povijesne i kulturne baštine. Ako su more i riva prostorni splitski orijentiri, onaj duhovni svakako pripada Peristilu, svečanom carskom mjestu kojemu odredi život. Stoga je Peristil točka od koje počinju sve mjere Splita. Od svih čudesa veličanstvene palače, Dioklecijanovi se podrumi čine najvećim. U labirintu čvrstih zidova, pomno raspoređenih arhitektonskim mjerama, sluti se negdašnji carski život, čiji se odjeci i nakon mnogo stoljeća stapaju s današnjim vremenom. Split je, više nego makoji grad, dijete svoga podneblja, zrcalo njegova kolorita. Izložen suncu i vjetrovima, starodrevnim regulama i svekolikim utjecajima, stanovnik ovoga grada diše i gazi vonjima mora, spokojno i s nakanom da se vrijeme ne prestigne. Odavde se kreće prema moru. S mora se jedino ovamo stiže. Srce i duša je ovo Split Ship Managementa. Prostor u kojem se hladne glave, ali i dobrodošle fibre, održava plamen prvog hrvatskog i u svijetu uvažavajućeg brodskog managementa, pred kojim se skida šešir. Suvremeni način planiranja i nadzora zaštitni je znak učinkovitosti za 30-tak mahom mlađih i visokoobrazovanih stručnjaka. Ta se prednost u ovim prostorima njeguje poput nježne i rijetke biljke, koju će ozbiljni brodar prihvatiti kao jamstvo snaženja vlastite poslovne uspjelosti. Mlada tvrtka iz nevelikog grada i nebogate zemlje postaje tako, uz nemalo čuđenje poslovnoga pomoračkoga svijeta, primjer mnogo poznatijima i iskusnijima. Suočavajući se s gorkim saznanjem da su upravo ljudska nebriga i nestručnost u 80% slučajeva razlozi pomorskih udesa, Splićani su pridali osobitu pozornost djelotvornoj izobrazbi i uvježbavanju brodskih časnika i posade. Utemeljen je trening centar, ponos kojega su supermoderni simulatori zapovjedničkog mosta i kontrole strojarnice. Kao i u životu, i u ovom se prostoru može osjetiti radost plovljenja i uspješnog stizanja do cilja. Ali jednako će tako odavde stići poruka. Potrebno je više znati i još više vježbati. Zapovjednički most broda na suhom u jednome mahu zamjenjuje iste prostore na 32 različita tipa brodova u plovidbi. A odavde se, prema znanju i želji, po bilo kakvom vremenu i bilo kada, može stići do 64 najpoznatije svjetske luke, tjesnaca ili prolaza. Šesnaest programa izobrazbe pomoraca, uključujući i one u simulatoru kontrole strojarnice, cjelovitošću i suvremenošću postavili su Splitsko učilište u vrh svjetske pomorske piramide.
Zadovoljstvo je to koje se ponekad iskazuje tihom dalmatinskom pjesmom. Kopi svitlost skupja i navija ure. Kopi sija nad more. Za svoga postojanja Split Ship Management najednom se pokazao tvrtkom dobra srca. Novčanu potporu, i ne samo nju, pružio je nemoćnima, siromašnima, bolesnima, svima kojima je pomoć organiziranoga društva prijeko potrebna. Na tome se ustraje i ne odustaje. Potporu dobivaju akcije šireg društvenog značenja, umjetnički programi, društva i klape kao što je ova. Iskrcaj, ukrcaj, osiguranje tereta i lučke vlasti koje uvijek imaju nešto reći i doliti pelin na ionako gorak život. Ponovo šija krmom, naprijed provom, dobrodošla pomoć peljara i pramac prema debelome moru. Sa žege na led nije za zdravlje, ali jest za brodove. Ponajprije brodovima Canmar Venture i Canmar Spirit, a potom i čitavom flotom za prijevoz spremnika, utiru se ledeni morski puti, ali i trajna i nadasve plodna suradnja splitskih pomoraca i montrealskog prijevoznika Canada Maritime. U izrastanje Canada Maritime u najsnažniju brodsko-kontejnersku sponu između američkog sjevera s jedne i Europe, ponajprije Mediterana s druge strane Atlantika, te trostrukim osvajanjem naslova najboljeg oceanskog prijevoznika godine, neprijeporno je utkano i zrnce zasluge jadranskoga mornara i splitskoga menadžmenta. Oduvijek se u Dalmaciji gradilo za sebe ili nudilo primjernu pasku nad gradnjom brodova za poslovnoga partnera. Jadroplov Pride, Split, Don Frane Bulić s jadranskih škverova, a Kolima, Yucatan, Likes Flyer i Guanajuato izrasli na dokovima Kaoh Siunga na Tajvanu, tek su dio brodovlja građenog, porinutog i danog na uporabu, o kojemu su svekoliku skrb vodili stručnjaci Split Ship Managementa. Pa da su posao na vrijeme i neprijeporno uspješno obavili, ne svjedoče samo priznanja i zahvale brodograditelja i brodara, nego i nagrade za najbolji brod godine. S brodom se brodi, ali s posadom ili uz njenu pomoć stiže se do prekooceanskih odredišta. A upravo ta posada, živo tkivo svakoga broda, kamen je temeljac na kojem se nadograđuje splitsko poslovno čudo. Splitski menadžment bilježi zamjetno opadanje brodskih nezgoda izazvanih ljudskom nepažnjom. Smanjuje se i broj dana zaustavljanja brodova, što vlasnicima donosi golem novac, a Splićanima priznanja koja se kao jeka šire morima.
Sve što pomorac u službi splitskog menadžmenta prima kao priznanje ili daje kao obol, čini to manirom princa nasljednika, nešto što mu rođenjem pripada. Što više, čini se da je to pravi i jedini izbor kojega se ne odriče. Jedino na takav način može se prihvatiti nakana, pa već dijelom i utrta ruta splitskog pomorca, da se okuša u plovidbi i skrbi na megajahtama, tankerima i na posljedku golemim putničkim brodovima na kružnim putovanjima diljem svijeta. Ugovorom s prestižnom kompanijom P&O Princess Cruises, splitski je menadžment zaplovio širokom i nadasve razvojnom rutom. Hrvatski je mornar stao uz bok privilegiranom talijanskom i britanskom pomorcu, jer vlasnici brodova, vrijednih i do 600 milijuna dolara, ne posustaju u poslovnoj politici kojoj je moto ne uzimaj jeftinije nego bolje. Ni čvrste međe, ma kakve bile, ni regule, kogod ih sroči, ni zidovi koji priječe pogled i disanje punim plućima, nisu spriječili splitskoga mornara i brodara da rutama mašte stigne do sna. Sna koji, začudo, protokom vremena prerasta u zbilju. Mladenačka zrelost, u koju su utkani povjerenje, uvažavanje, poslovnost i svekolika skrb, nudi na palubama spokoj, a na neutrtim pučinskim rutama tek slutnju velebnoga dosega. Snivaj mjesec, uporno poseži i imat ćeš ga na dlanu.